Kolegice Nađ, izvolite. Zahvaljujem. Poštovani državni tajniče, prebacivanjem ovih nespornih izvanparničnih predmeta na javne bilježnike kod nekih budi sumnju da je javnobilježnička komora to izlobirala kako bi se zapravo boostala naknade javnobilježničke. Mislim da ovo neće rasteretiti sudove jer su to rutinski predmeti koje su suci zapravo rješavali lijevom nogom, da tako kažemo, jer su si boostali normu. Zakon o lobiranju još uvijek se negdje kuha u Ministarstvu pravosuđa i uprave, a ministar Malenica je još 25. lipnja 2021. formirao radnu skupinu na čelu koje je bio bivši državni tajnik Salapić koji je otišao u DIP. Zanima me u kojoj fazi taj zakon. Hvala lijepa. Izvolite odgovor. Pa ja bih govorio danas samo o ovom zakonu, a ovi drugi zakoni imaju svoju proceduru, dakle i oni idu kroz konzultiranje sa javnošću, idu kroz radnu skupinu, kada dođu u određenu formu onda idu na savjetovanje, dakle i ne bih o tom zakonu danas govorio, danas imamo zakon o izvanparničnom postupku i molim vas da se pokušamo fokusirati samo na ovaj zakon. Hvala. Kolega.